Još jednom. Ja sam neki dan potpisao 12, 13 odluka. Donio sam odluku i potpisao odluku da se kontingent hrvatskih vojnika u ovoj prednjoj prisutnosti potpore članicama NATO-a poveća značajno. Značajno. To je moj potpis. Dakle, to je potpora NATO-u. To je nešto što smatram da je ok, da je korektno. Možemo razgovarati o tome da li stvarna prijetnja prijeti tim državama, ali ako će se oni bolje osjećati, radi nekakvog zajedništva, prisutstva naših vojnika, tu se radi o stotinama vojnika, neka budu u Poljskoj, neka budu u Litvi, neka budu u stožeru u Mađarskoj, zašto ne? Plenković govori o nekakvim mojim dealovima sa Putinom, to je danas rekao, da ga zanima koji su moji dealovi s Putinom. Pa ajmo ovako, Putina je Kolinda pozvala u Hrvatsku, još prije. Rusija je bila pod sankcijama. Pod sankcijama, od 2014. Slikalo se tamo, slabilo u Moskvi na svjetskom prvenstvu, razumijem to. Poziv je upućen, ja sam ga formalno i kurtoazno ponovio 2020. godine i nakon toga više nijednom. Ovo govorim zbog konteksta. Onda je ministar vanjskih poslova Plenković, Grlić Radman, otišao u Moskvu neposredno prije ruskog upada u Ukrajinu, kao da je pao s kruške, pozvao Putina u Hrvatsku, ne na moj, dakle ja jedino mogu biti domaćin državnicima, to od mene nije dobio, dakle to apsolutno nije bilo vrijeme za dilove s Putinom, Plenković ih je očito imao, recitirao pjesmice Lavrovu, to su moji odnosi s Putinom, a ja njega onda mogu analogno pitati koji su njegovi dilovi sa Ukrajinom, koji su njegovi dilovi sa Rafalima i sa Francuskom. Kakva je to kupovina rabljenih letjelica, gdje se par godina nakon toga ta ista roba, ali kvalitetnija, prodaje Srbiji? Jesu to dilovi nekakvi Plenkovićevi? Kakav je njegov ili nekoga drugoga dil sa bespilotnim turskim letjelicama, baraktarima? O tome slušamo već danima i niko da reagira. Dakle, naravno, Plenković bi vas prozvao debilima. A ja vas ne prozivam, nego vas pitam, ajde se zapitajte, na temelju koje taktičko-tehničke studije je donesena odluka da se nabavi baš to i za baš taj iznos? Koja grana vojska, koji rod je to tražio? Bespilotne letjelice su danas potreba i to veća od Rafala. Ima ih raznih vrsta i raznih proizvođača. Za vrijeme Banožića, stručnjaka za sigurnost prometa, turski trgovci su došli nuditi svoju robu u Hrvatsku. Oni su došli ovdje. Nije to bila izražena potreba nekog konkretnog koji je to tražio iz vojske. Jer studije nema. Onda je netko otišao u Tursku, Banožić. I ta priča se nastavlja. I Hrvatska, kao što saznajemo, kupuje za manje od 100 miliona dolara bespilotne letjelice koje su u Ukrajini sve skinute s neba. Zašto baš te? Zašto taj tip? I zašto od tog proizvođača? I hoće li onda te iste letjelice, nakon što ih prodaju nama, za godinu dana prodati Srbima? Jer vidimo kako se radi. I vidimo kako ljudi koji nas predstavljaju vode poslove. To su glupi ljudi. Oni nisu pametni. Ja bih mogao reći da imaju dilove. Eto, toliko o mojim dilovima. I s obzirom da sam tu zapisao, i mislim da sam rekao manje više sve. Dakle, moje iskustvo, naše lekcije iz novije i malo manje nove hrvatske povijesti me čvrsto drže u uvjerenju da ovdje moram reći ne može. I da će tako biti sljedećih 5 godina. I samo jedna rečenica vezana uz Plenkovićevog drvenog lutka, gospodina Primorca, koji sad ponavlja sve ono što govori Plenković, njegov džepeto, da ga molim da šuti, da ne upada u riječ kad stariji razgovaraju. Jer Plenković je njegov skrbnik, i to je jedan vrlo opasan sociopat i manipulator, koji ovu zemlju i građane ove zemlje Hrvatske maltretira već godinama i još neko vrijeme će. Ja sam se tome suprotstavio više puta, suprotstavljam se i sada. On je dobio slom živaca, među ostalim zato što mu Zelenski dolazi u Dubrovnik za nekoliko dana, da je bio pametan, kao što nije. Pa, mogao je taj prijedlog koji mi je poslao uputiti za 2 tjedna. Pa se onda ne bi sad našao u osobno neugodnoj poziciji,
to čak mogu shvatiti, da je napravio budalo od sebe. Da će dolje ispast da prostiš papa. Ali to nije bila moja namjera. Moja namjera je bila da ljude informiram. To je opasna situacija, na Bliskom istoku je kaos. Kaos. Izrael je prvi puta u povijesti zaista napadnut. Izraelu je prijetila opasnost 73. godine da se sirijski tenkovi probiju preko Golanske visoravni do Haife i Tel Aviva. To se nikad nije dogodilo. Danas je situacija drugčija. Sve mi to gledamo. Imam prijatelje u Izraelu, imam prijatelje u arapskom svijetu, ih nemam. Stalo mi je do tih prijatelja u Izraelu, ali ne podržavam politiku Izraela. Dakle, nisam Netanjahov dealer, kao neki drveni luci. Eto, to je to.